Prvo gospodin Kolakušić, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovane kolege, poštovani ministre. Mi se nalazimo u najvećoj krizi EU i država članica EU u posljednjih 50 godina. Ovu zimu bit će izgubljeni milioni radnih mjesta, stotine tisuća tvrtki će završiti u stečaju. Mi imamo dva puta kako se nositi sa tom krizom. Jedan put je, znači, iz vlastitih sredstava oporezivati one aktivnosti kao što su financijske aktivnosti, online trgovine, telekomunikacije koje ostvaruju iznimnu korist i iznimnu dobit u ovim razdobljima. Ili se osloniti na novo zaduživanje. Novo zaduživanje imat ćemo, znači sljedeće generacije će morati vraćati ono što smo se mi sada zadužili. Prednost vlastitih sredstava je u tome što oporezujete ono što u ovom trenutku na današnji dan ostvaruje dobit. Oporezujemo one aktivnosti koje stvaraju iznimnu dobit. Mene zanima, ja sam iznimno sretan, da je Njemačka danas predsjedavajuća iz razloga što su dokazali da znaju racionalno koristiti sredstva. Stvorili su gospodarski jednog najvećeg diva i sada imamo mogućnost štediti. Zanima me čemu će dati prednost vlastitim sredstvima ili zaduživanju. Hvala. Pitanje glede vlastitih sredstava je vjerojatno najosjetljivije od svih pitanja. Prihodi od novih vlastitih sredstava nakon 2021. će se koristiti za rano vraćanje duga u okviru EU sljedeće generacije. To je ključna formulacija za nas. Želimo li otplatiti dugove, imamo dvije mogućnosti. Prva mogućnost je da zemlje članice povećaju svoje doprinose. Druga mogućnost je da uvedemo nove poreze i nova vlastita sredstva. Tu smo mi na istoj strani i to razumijem. Radi se o tome da se EU sljedeće generacije ugradi u VFO. To je legitimni zahtjev od strane parlamenta, ali i vijeća. Smatram da smo tu na istoj strani i vjerujem da ćemo moći naći razuman sporazum.